Čike Duvnjak nakon Ivana, naš prije je bio Ivana Luka Modrić, sad je Duvnjak, ali što kaže Pero, ovaj turnir mi se čini skroz drugčiji, igrat, ne mogu reći puno zrelije, nego... Dovoljno igra, on zreo, nije baš... Dovoljno on zreo, on je prije bio zreo i kad je ušao teku reprezentaciju igrao je vrhunski, tako da, ali ovaj, za mene ovaj turnir je jedan najbolji u zadnjih 5 godina njegov, tako sigurno. Da... Sino najbolji, tako da nadam se da će ostati sada kad nas čekaju najbitnije utakmice na nivou, jer ga trebamo. Mm-hmm. Nemamo mi toliku širinu, vidjeli smo i danas, sve se vrti na Duvnjaku, Karačiću i Cindriću, praktički ta tri beka se vrte na ove dvije pozicije. Za Stepanića realno nemamo zamjenu, nažalost Ivan Martinović se ozlijedio prije turnira koji se danas operirao, sve je dobro prošlo, tako da velik pozdrav od nas. Mm-hmm. Tako da vidjet ćemo, trebamo ga, zna i on sam da ga trebamo, samo neko ovako ostane do kraja.